sjednica vlade je zaista bila izrazito važna i u političkom smislu teška, rekao bih teška u smislu značaja točaka koje smo raspravili. Vidjeli ste prije svega ono što je najvažnije, cjelovito izvješće, transparentnu prezentaciju potpredsjednika Bačića o apsorpciji sredstava Europskog fonda solidarnosti. Ne samo da smo u potpunosti iskoristili 683 milijuna eura za obnovu grada Zagreba od potresa, 319 milijuna eura za obnovu Banovine od potresa koji se dogodio tada u prosincu 2020. nego je ukupna apsorpcija došla na 1.420 milijuna eura sa 30. lipnja, dakle 42%, 142% predviđene alokacije, da je obnova u punom zamahu, vidjeli ste koliko škola, koliko vrtića, fakulteta, znanstvenih institucija, kulturnih zgrada, kulturne, sakralne baštine, cesta, nasipa, tramvajskih pruga, svega onoga što se tiče vrtača i svih ovih problema koje smo imali je financirano, odnosno sufinancirano sredstvima iz EUSF-a. Zahvaljujem još jednom predsjednici komisije, Ursuli von der Leyen, na našem dogovoru iz veljače prošle godine, kada smo produljili rok za korištenje sredstava Fonda solidarnosti za zagrebački potres, a slijedom sekundarnih šteta koje smo imali nakon potresa u Petrinji i okolnosti pandemije, ruske agresije na Ukrajinu, energetske krize, rasta cijena građevinskog materijala, limitiranih kapaciteta građevinskih kompanija za ovako ogromne i sveobuhvatne pothvate. U ovom filmu koje je pripremilo ministarstvo potpredsjednika Bačića dobili ste tek dijelić uvida u ono što se uistinu radi u gradu Zagrebu, u Sisačko-moslavačkoj županiji, Zagrebačkoj, Krapinsko-zagorskoj i drugdje, s obzirom na veličinu šteta i ono što radimo, ne samo ovim sredstvima iz OSF-a, nego s dodatnih 1.200 milijuna eura iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, to jest instrumenta iduće generacije, predviđenih proračunskih sredstava u limitima za iduću godinu od 750 milijuna eura na pozicijama različitih ministarstava. To govori o privrženosti i angažmanu i što je najvažnije rezultatima u obnovi Zagreba i Banovine. Druga važna i velika poruka su podaci koje je iznijela ministrica Brnjac o prvih 6 mjeseci turističke sezone, gdje smo mi u plusu i kad je riječ o dolascima i kad je riječ o noćenjima, a najviše kad je riječ o prihodima, što znači da vidimo pozitivne efekte i šengenskog prostora i europodručja na našu turističku sezonu, a ovaj sektor i s njime povezane gospodarske grane pridonijeti će rastu hrvatskog gospodarstva i mi se nadamo da će on biti veći od naših projekcija 2,2% ove godine. Vidjeli ste jučer, to sam kazao na skupu Hrvatske obrtničke komore, da je već HUP iznio procjenu o gospodarskom rastu ove godini od 3%. Važni zakoni koji su upućeni u Hrvatski sabor, u političkom smislu daleko najvažniji zakon o izbornim jedinicama, skrećem pozornost na promjenu u odnosu na tekst koji je išao u javno savjetovanje. Dakle, da bi se izbjegao diskontinuitet fizički u 8. izbornoj jedinici, a on nije postojao samo u našem dokumentu koji je išao u javno savjetovanje, nego je godinama postao, znači zadnjih 23 godine. To je bio diskontinuitet zbog grada Bakra, koji je na obali i koji je na neki način presjecao 8. izbornu jedinicu, jer je on bio u 7. i sada smo u potpunosti grad Bakar spojili, odnosno stavili ga u 8. izbornu jedinicu i time nema više niti milimetra teritorijalnog diskontinuiteta bilo koje od 10 izbornih jedinica, s tim da podsjećam da je 4/5 naših građana i dalje u onoj izbornoj jedinici gdje je bilo i na zadnjim parlamentarnim izborima i zadnjih nekoliko ciklusa parlamentarnih izbora. To je što se tiče izbornog zakona o izbornim jedinicama koji će se raspraviti idućeg tjedna u Saboru. Vidjeli ste isto tako i niz poboljšanja u tekstu zakona o pomorskom dobru kojeg je predstavio potpredsjednik Butković. Važno je da i ovaj zakon ide u drugo čitanje, podsjećam, taj zakon je dio paketa koji se odnosi na kriterije za novu tranšu od 700 milijuna eura za nacionalni plan oporavka i otpornosti, također će biti raspravljen i usvojen idućeg tjedna, da odmah glavno pitanje riješimo, nema nikakvih ograničenja za pristup plažama bilo gdje na pomorskom dobru, sve ono što smo slušali u prvom čitanju,
je u potpunosti precizirano i razjašnjena, ta je intencija bila predlagatelja, to jest Vlade i tako.